Berlinu je u tijeku 82. velesajam poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda te vrtlarstva Zeleni tjedan 2017. Otvoren je konferencijom za novinare na kojoj su predstavljena ovogodišnja dostignuća i zanimljivosti, te predstavljeno 66 zemalja svijeta sa 1650 izlagača koji su ponudili ovogodišnje novitete na 118.000 kvadratnih metara sajamskog prostora. U okvirima sajma održava se i Međunarodni forum za hranu i poljoprivredu, gdje Hrvatsku predstavlja Krunoslav Karalić, pomoćnik ministra poljoprivrede. Mađarska je zemlja partner na ovogodišnjem 82. Međunarodnom zelenom tjednu u Berlinu. Na zelenom tjednu Hrvatska se ove godine predstavlja sa 9 tvrtki. To su Belje, Agrolaguna, Badel, Mesna industrija Braća Pivac, Obrt Đanić, OPG Vučković, Klaster Slavonska košarica, Apimel i Kaprunca. Hrvatske izlagače posjetili su predsjednik Hrvatske gospodarske komore Luka Burilović, pomoćnik ministra poljoprivrede Krunoslav Karalić i veleposlanik Republike Hrvatske u Saveznoj Republici Njemačkoj Ranko Vilović. Poslušajmo izjave. Moram reći da sam ove godine iznimno zadovoljan sa štandom kojim smo se predstavili na Grüne Woche u Berlinu. Njemačka je za nas izuzetno važno tržište i svakako da je intencija da svake godine naše predstavljanje na ovom tržištu bude sve jače i jače. Dakle, njemački turisti dobro poznaju hrvatske proizvode, prehrambene proizvode i vidite da je gužva na hrvatskom štandu i to mi je posebno drago. Dakle, ove godine imamo 9 tvrtki koje se predstavljaju. Njemačka je za nas izuzetno važno tržište, jedna od najvažnijih zemalja, dakle vanjsko-trgovinskom razmjeni, i svakako da imamo dobre i političke odnose i gospodarske odnose, ali naravno da i te dobre odnose treba još više unapređivati. Njemci su nama skloni, Njemci su prijateljska država, prijateljski narod i to svakako trebamo iskoristiti. Pa dakle, želim reći da je ovo doista ovaj zeleni tjedan, međunarodni zeleni tjedan, prestižan sajam i da je sa aspekta Ministarstva poljoprivrede vrlo značajno imati što veći broj proizvođača koji na ovom sajmu mogu sudjelovati, koji imaju interes sudjelovati na ovom sajmu, koji mogu ponuditi proizvode koji su i po kvaliteti i po cijeni i po količinama, dakle, takvi da mogu biti prezentni na jednom ovakvom međunarodnom, prestižnom međunarodnom sajmu. Isto tako želim reći da je ovo mjesto i političkog odlučivanja. Dakle, ovo je mjesto, znači, gdje se okupljaju visoki dužnosnici i ministri iz preko 60 svjetskih zemalja, gdje se raspravljaju politike i pripremaju političke odluke koje će se donositi u budućim razdobljima. I iz tog razloga nama je kao Ministarstvo poljoprivrede bitno da budemo prisutni na ovom sajmu. Sam hrvatski nastup je izuzetno dobar, puno bolji nego što se prošlo se znalo dogoditi. Štand je izuzetno dobro organiziran. Izlagači su vrlo kvalitetni, vrlo dobro pripremljeni i ja mislim da smo se ove godine zaista prikazali u jednom jako dobrom svjetlu. Vjerujem i očekujem da će se i poslovni rezultati odraziti u skladu sa našim nastupom ovdje.